마지 않고 그 뭐가 하는 스토브 그 마지 않고 바다 보지 거의 됐어. Jučer nije bilo videa, nisam imao vremena snimiti i sad ću nositi da bi bilo ja pol, mislim, pričajte se malo. Evo ga ljudi, subajte se na Pablo Gazić, na moj prijatelj, hoću sad snimati 19 pretplatnika, ja sam suo. Nije lajkite video, da nisam lajkio, sad ću lajkat. Ne želim copyright. Thank you.
ljudi se raštiti. To je to, ljudi, vidimo se sljedeće, vidimo se u sljedećem, vidimo se u sljedećem, vidimo se u sljedećem.